Papa možda će kazati jednu onako blasfemiju ili herezu, nije baš pobornik bilo kakvog slavljenja Gospodina osim koralom kojim se slavi Gospodina. Ja na to samo uvijek odgovorim, ja svog papu poštujem nadasve, on je moj vrhovni svećenik, u svemu što kaže ja ću biti poslušan, ali kojom glazbom ću ja slaviti Gospodina i koju ću ja glazbu slušati, neće mi toliko potpisati. Hodeći kroz život, sami nismo mi, pod zastavom istine skupljeni. Vjera u Boga sad vodi sve nas, s njom kroz oluje mi nađemo spas. Njegova riječ ne poznaje strah, svjetlom pobjeđuje tamu svakog zla. Život svoj je dao zbog tebe, zbog svih, kao rijeku na nas on zvrati svoj mir. Šireć riječi nade, glasnici smo mi. Reci mi. Možda je to došlo nekako spontano, kad je najstariji brat donio prvu gitaru u kuću. Moj stariji brat Jadranko, koji sa mnom zajedno svira, on je normalno odmah uzeo gitaru za sebe, ali i ja sam uspjevao doći nekad na red, rekao da vježbam malo tu gitaru. Navike sam ponio sve, u odjelu koje imam ostajem, ljubav, bogatstvo, sve. Sjećam se dobro, dok sam studirao u Njemačkoj, jednom je navratio brat drugo i onako razgovarali smo što misliš da osnovimo neki bend i da na takav način sviramo, slavimo Gospodina. I onda su se počela redati imena, čuvari vjere, za križ, glasnici nade, propovjednici, propovjednik istine. U misi Svetog oca Dominika na sam njegov dan, na jednom mjestu kaže se da je Dominik bio glasnik goleme nade. Rekli smo, to je to što tražimo. Zvat ćemo se glasnici nade. To bi moglo biti negdje 1990. Par mjeseci prije nego što sam se ja vratio iz Njemačke i započeo svoj rad kao svećenik u župi Kraljice Svete Krunice u Zagrebu. Od početka smo znali što hoćemo i kako hoćemo zvučati, drugčije nego ostali na duhovnoj sceni. Ono što smo i sami slušali pretočiti u glazbu, pretočiti u riječi, dakle i u svojim tekstovima nismo željeli biti sladunjavi, ali smo željeli u pjesmama svojim biti dio stvarnosti ovoga svijeta i na takav način opjevati Isusovu dobrotu, Isusovu slavu. U zadnje vrijeme nisam više sam. Nije niko spominjao neke visoke letove, visoke uzlete tog benda, nego jednostavno da ono što imamo u sebi da prenesemo na druge. Osmijeh kaže meni sve, nisam više. Alternativa svemu ovom besmislu koji vlada, mi smo alternativa, mi sviramo kršćanski rock. Otkad sam s njom, otkad sam s njom. Jadranko je više bio okrenut stilu 70-ih, znači onako kako su rock and roll svirali Beatlesi, Rolling Stonesi, onda Nazareth, T-Rexi, dakle ti bendovi, Bijelo dugme kod nas. Dakle, ostao je vjeran tome i on uistinu podržava takav zvuk. Ja sam se više orijentirao na čvršći zvuk. U početku punk, možda Clash, šta je svirao, Sex Pistolsi, ali itekako sam volio baš ovaj čvršći zvuk, a onda 80-te su mi došle kao uistinu nešto lijepo i dobro, pokret heavy metala iz Engleske, Amerika kasnije, sweet metal, dakle nešto što je mene
potpuno kupilo, ono što se kaže, oduševilo i što slušam i do danas. Jedna od prvih pjesama svakako je pjesma Riječi. Najprije smo napravili jednu demo kazetu sa 5 ili 6 pjesama, sad se ne mogu sjetiti. Već smo imali nekakav omot, viziju toga šta bismo željeli. Naravno da smo u to uključili odmah svog starijeg brata Marka, koji je prilično dobar s tim grafikama raznoraznim i on to radi na jedan poseban način, svoj način. Željeli smo svakako ubaciti tu stečak, znači nadgrobni spomenik iz našeg kraja sa križem, ali taj križ onda vizualizirati, znači oblikovati ga kao nešto, kao da malo sliči na dominikanski križ. Brat je to uradio prilično dobro, kao da smo nekakvi plesači koji plešu pokraj tog spomenika, pokušavaju tom svojom glazbom poslati, odaslati poruku ovom svijetu. To je vrlo jednostavna figura sa steška, kao plesači, kao ratniki, kao molitelji, kao dominikanac i kao glazbenik. I ovo na svoj način sam se dakle uključio tako u taj projekt. Eto, pokušajem i dalje ostati prisutan, iako nisam više toliko djelatan u crtež. Ruka više nije tako lagana kao nekad. Kada smo napravili prvih 9-10 pjesama, mislim da je bilo toliko. Ja sam pronašao jedan studio u Zagrebu, jedan manji studio kod Alana Schmidbauera i gore smo odradili prva snimanja naše prve audio kazete. Pomogao je Ivica Ifo Milovan, koji je odsvirao određene gitare, pomogao je Robert Jurčec, pomogao je Slavko Nedić odsviravši ritam mašinu, ako već govorimo o tome. I na kraju od svih najviše na prvom CD-u, prvoj kazeti pomogao je Sead Likovača, koji je osvirao izvrsno sola na pojedinim pjesmama. To je bilo 1991. godine kada smo snimili našu prvu kazetu. 1992. godine uslijedila je druga kazeta, Dođi kraljevstvo tvoje. Dobro večer, evo Ante ponovo po drugi puta gost u Metalmaniji. Ante, dobro večer. Dobro večer svima. Reci šta se dešava s Glasnicima Nade i koji je razlog tvojeg gostovanja ovdje kod nas u studiju Metalmanije? Druga kazeta je među nama. Neke pjesme smo ponovili sa prve kazete, one demo kazete. I druga kazeta, zahvaljujući nekim našim prijateljima, ugledala je svjetlo dana i možemo jednostavno reći Dođi kraljevstvo tvoje, jest njezin naslov, njezin naziv, a riječi i pjesme kazuju sami od sebe sve. Slušaj, sve češće govore, mnogo gradova je srušeno. Dogodio se rat u naše rodno selo Brajkovići, ostali smo bez njega, porušeno je, polomljeno je, puno je ljudi nevinih ubijeno. Zato se neke od tih pjesama tu malo naginju na takva vremena, na takva razmišljanja, kao recimo pjesma Uvijek spremni, kao pjesma U mojim snovima, kao pjesma Ratnikov san. Njegovo kraljevstvo će jednom doći. Na drugom CD-u ušao je i Robert Jurčec, Zlatan Čehić Čeha i Sead Likovača. To su bila tri momka koji su najviše odradili stvari. I tu je bio i Cvitanović Jožan, koji nam je uistinu odsvirao neke klavijature na prilično dobar način. Čehina pomoć je bila nezaobilazna. Od početka, kako je sam rekao, do završnog miksa uradio je puno
pomagao puno u svemu tome, premda je, može se reći, ona bitna ideja ostala naša. Mira, vodi nas kroz životi, u tami daj nam svjetlosti. Bože, kraljestvo Tvoje neka dođe. Treća kazeta uslijedila je 5 godina kasnije, 1997. Nazvali smo je Istina. To je moto dominikanskog reda. Sveti Dominik, stavili smo mu naušnicu, stavili smo mu narukvice, a umjesto knjige koju inače drži na ovoj ikoni koja ga prikazuje, mi smo ubacili naš logo. Glasnike nade, znači plesače i stejičak. Teret života nositi sam. To je naša do sada najbolje prodana kazeta i najbolje prodani CD. Mi računamo da smo prodali negdje između 5 i 6 tisuća primjeraka. Tek sad znaš. Zelo Nikolovačak puno je pomogao i Joža Cvitanović dakako. Njih dvojica su odigrali jako veliku ulogu. Ono što mislim da je vredno spomena kod ove grupe jest da se ona trudi biti na profesionalnim standardima hrvatske estrade pa i šire. Kasnije smo izbacili na tržište 2002. jedan best of, ajmo to tako kazati, gdje smo ubacili 2 pjesme sa Uskrs festa. Svijeta u beskraju, na kraju puta što čeka nas, dio sunca naš spas. I brod plove stolujnim morem, koji mi traži svoj spas. S vremenom teškim, iduć kroz život, često lutamo. Ne zaboravi nikad da su sretni. Nikad, ne reci nikad, vjera neka te vodi. Zlatan Čehić je na 5. CD-u bili jednom ratnici čak. Ina je napisala jedan dobar tekst i Zlatan je preuredio, sredio, svirao dobru glazbu. Čeha je odsvirao dobru glazbu za pjesmu prijateljima, onima kojih više nema. Ovu pjesmu pjevam za prijatelje moje i tako dalje, i tako dalje. Tome smo dakako dodali i sve one pjesme koje smo snimali, a koje su imale veze sa svim onim što se događalo u vrijeme Domovinskog rata i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. To smo mi, Glasnici nade, objavili na 5. CD-u, bili jednom ratnici, a i zapisali u knjizi Sjećanja 21, gdje smo skupili sve ono što je bilo povezano sa našim selom i obranom našega sela Brajković. Ljubav veže nas na tom putu. Na 6. CD-u da kako pomažu opet prijatelji, imamo ih rado i oni to uistinu učine od svega srca i na tome smo ih zahvalni. Mario Zidar, Robin. Tomas je pomagao na pojedinim svirkama koji trenutno svira bubanj u Divnim Jagodama. Tu je bio i Rusko isto tako koji je gitaru svirao. Tu je bio i basista Darko Krajina koji je izvrsno svirao i pjevao, momak koji sada živi u Kanadi. Sve ih pozdravljamo i zahvaljujemo im se od srca jer su bili uistinu momci na pravom mjestu i pomogli su nam kad je trebalo. U svim ovim našim radovima, u svemu tome što smo radili, sve do današnjeg dana, mi smo uvijek zahvalni momcima iz grupe Divlje Jagode, a to je Čeha i Zele. Bili su profesionalni do kraja, pomagali uvijek u čemu su god mogli pomoći. Grafički dizajn, mogu bi još i to kazati, omote. Od početka samoga radili smo s jednim čovjekom iz Kölna. Živio je tada u Kölnu jedan Hrvat od Osijeka rodom, Branko Marić, i bio je izvrstan
grafički dizajner. On je potpuno razumio našu ideju i on ju je pretočio na papir. Pred njim svi isti smo. Rock. Christian rock. Dakle, riječ je o radio emisiji koja inače, evo taman ova je 40. po redu koju imam na Radio Korčuli. Emisija se bavi kršćanskim rokom, propagiranjem, propagandom kršćanskog roka. Emisija se zove Oni rokaju za Gospodina. Prije svega lijep pozdrav svim slušateljima Radio Korčule. U godinama kojima sam počinjao svirati gitaru, radio sam to isto kao što rade i svi drugi. I onda sam preko mog brata Ante upoznao jednu drugačiju vrstu sviranja. I onda smo čuli za Uskrs Fest. Pomislim, Bože, to prijatelji stari, sad nove pjesme sviraju. Pokažu da 99. i 2000. nastupili smo na Uskrs Festu. nastavi. Mi smo slali i prije naše pjesme za Uskrs Fest, ali uvijek smo bili odbijani. Bili smo avangarda, ljudi nas nisu htjeli ozbiljno uzeti. Kasnije su sve te pjesme snimljene na ove naše CD, ali nikada nismo s lakoćom prolazili kod žirija. 98. poslali smo jednu našu pjesmu, Glasnici nade se zove. Bili smo odbijeni da kako. Rekli su, morate malo poraditi na tekstu, to ne može proći. 99. napravili smo novu pjesmu koja se zove Nikad ne reci nikad. Ta će biti snimljena sada na ovom našem 6. po redu CD-u. 2000. nismo imali pjesmu, nismo ni bili ni spremni na to. I ja kažem Jadranku, ajmo poslati onu pjesmu ponovno od prošle godine, možda su zaboravili. Glasnici nade. Pošaljemo pjesmu Glasnici nade i prođe pjesma Glasnici nade kod žirija. Međutim, iskrsnula je stvar, generalna proba koja je išla subotom prije podne, popodne će biti festival. Ja nisam na toj probi mogao biti jer sam imao pripremu za prvu pričest. I nismo došli na generalnu probu i dolazimo sad na sam Uskrs Fest. Dolaze nam ovi pojedini tamo koji radi za mix pultom, kažu, ne možete nastupiti. Ja onako mi sa instrumentima stojimo i gledamo, kažemo, kako ne možemo nastupiti, primljena je pjesma. Ne zanima nas, niste bili na generalnoj probi. Bio je tu i svećenik koji je inače bio zadužen za pastoral mladih u Zagrebačkoj biskupiji. On me razumio i on kaže, ovim dečkima govori, čuj, jel postoji neki problem? Ja ubacim se i kažem, ako je problem, odvrnite sve do kraja i pustite nas da mi odsviramo, uvježbani smo dobro, odpražit ćemo kako treba. Izišli smo, počela je grmljavina, najprije jednu sam molitvu ja izgovorio. Neka Gospodine, dobrota Tvoja bude nad nama, kao što se u Tebe uzdamo. Pohodi nas, Gospodine, milosrđem svojim, kao nekad očeve naše na Moabskim poljanama. Glasnici Te Tvoji mole, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Yeah! U dvorani je nastao lom. To je bilo nešto što ja ni u snovima nisam do tada vidio. Sami nismo mi, sastavom istine skupljeni. Znali smo da nemamo što tražiti, mi smo otišli. I bili smo negdje oko Novog Marofa kad zvoni mi telefon i zove me jedan gospodin, kaže, pa dođu primiti nagradu, prvi ste. Osvojili ste prvo mjesto ove godine na Uskrs Festu, čekaju vas da primite nagradu i da još jednom odsvirate pjesmu. Svjetlom pobjeđuje tamu svakog zla, život svoj je dao zbog Tebe, zbog svih, kao rijeku na nas odvrati svoj mir, šireći riječi nade, glasnici smo mi. Ali evo, nismo došli po nagradu, Željka Marinovića umjesto nas izišla, otpjevala je Još te volim moja draga, ali ću preživjeti. Taj refren je otpjevala jer ta se pjesma njoj posebno sviđa. Zapravo tako je to završilo s Uskrs Festom, to je bio naš drugi i zadnji put na Uskrs Festu.
pjesmama njegov mi širimo glas. S njim kao voluje mi nađemo spas. Kada bi recimo donio CD ili kazetu na radio, ljudi su nas najčešće onako s podsmijehom gledali, nisu znali gdje bi nas svrstali, Glasnici nade. Na Radio Zagrebu, Radio Sljemenu su govorili, pa vi ste duhovna glazba, dajte nek vas tamo sviraju. Na HKR-u i Radio Mariji su govorili, ne pa ovo je svjetovna glazba, po čemu ste vi duhovna glazba? Okay. I onda smo na svoj logo, svaki od svojih omota smo stavili, dodali još i Christian rock, kršćanski rock. Sjećam se naš treći CD, poslali smo na sve radio stanice po Hrvatskoj od kojih smo doznali adrese. I onda kad sam došao na jedan radio, na jednoj lokalnoj radio stanici, kad sam došao i kad sam vidio kako ti CD-i na tom radiju završe i na koji način se prema njima ljudi ponašaju s tim dobivenim, onda sam rekao, njih više ne šalju nikad svoj CD na jedan radio. Ovo je priča što kraja ne. O Glasnicima nade već onako malo se neke stvari znaju, što iz snimljenih kazeta, što se već prije čulo, što se u intervjuima reklo, kazalo, što se u emisijama pojedinim snimilo. Je otišao. Kada biste me pitali o Glasnicima nade, ja sam njih kao band zapravo jedini put vidio na Uskrs festu kad su pobjedili u Studentskom centru. Oni doista jesu glasnici nade. Kada ih upoznate u privatnom životu, vi ćete vidjeti da su ljudi puni optimizma, energije. Njihova glazba je glazba potpuno drugačija od one koje recimo ja slušam. Međutim, oni to izvode na svoj način i apsolutno to poštujem i volim ih zbog toga. Što kraja nema, o momku jedino, bez frendu moj. Ovo je priča gdje suza nema, jer prije kraja je otišao. I ovo što smo kao Glasnici nade radili, mama i tata su pratili svojim blagoslovom, svojom molitvom. Možda se nisu uvijek u svemu 100% složili s onim što smo to mi uradili i kako smo uradili. Možda bi to oni na jedan više onako blaži način kazali ili ljepši način. Ovdje su na njoj ostavile trag i ne priča o patnjama. Posebno mama, ona bi nekad onako kazala, ajoj, malo mi je to preglasno. Ajoj, pa što tako, što ne biste onako malo kako fino, vidite kako oni drugi fino uzmu gitaru, pa onaj synthesizer, pa čurlikaju lipo. Vas dvojica uvijek nešto žestoko udarate, moraš ovdje začepiti uši. A mi smo onda govorili, mama, ali imaju ovakvi ljudi koji ovo vole slušati, kojima je potrebno nešto žešće, jedna žešća energija ili snaga da dođe do njihovih ušiju, da bi je čuli, da bi je pravilno razumjeli. A neka, onda vi tako.
velika pomoć, zagovor kod Gospodina. Mnoge od ovih pjesama za njih su napisane, njima posvećene. Pretrpjela mnogo, ja to dobro znam i htio bih da joj uzvratim za sve to. Al velika njezina ljubav još mirni